Nalazimo se u hotelu Salis na implantološkom kursu u vodstvu magistra implantologije i specijaliste oralne hirurgije Amera Huskanovića. Kurs je na temu implantologije. Ono što je nama bilo jako bitno jeste da se to po prvi puta jedan ovakav kurs održava u Tuzli. Dakle, bio je koncipiran u 3 dijela. Prvi dio odnosio se na stručna predavanja, odnosno nova saznanja u svijetu implantologije. A drugi dio nam je bio live operacija gdje su naši polaznici kursa mogli odavde direktno iz hotela pratiti šta doktor Amer radi u svojoj ordinaciji. I treći dio nam je praktični dio koji se odnosi na primjenu svega onoga danas naučenog na praktičnom dijelu gdje se radilo na modelu životinjske čeljusti. Odakle polaznici su imali priliku da izrežu gingivu, da ugrade implantat u kost i da to sve zašiju. Dakle, od samog stručnog predavanja preko uživo operacije do praktičnog dijela. Danas smo imali priliku da u Tuzli uz mentorstvo doktora Amera Huskanovića prvobitno slušamo neke općenite stvari o implantatima, o sastavu kosti. Nakon toga u drugom dijelu današnjih predavanja imali smo priliku da gledamo live operaciju koju je doktor radio na pacijentu gdje je ugradio 3 implantata u gornjoj čeljusti. I nakon toga u zadnjem dijelu današnjih predavanja imamo priliku da na svinjskim čeljustima ugrađujemo svi po jedan implantat, što će nam također veoma značiti u našem budućem radu. Smatram da je ovo danas jedno jako zanimljivo predavanje, s tim da ćemo imati radionicu. Svako od nas će ugrađivati jedan implantat, što će mnogo značiti u daljem našem praktičnom radu. I tom prilikom bi se također zahvalio doktoru i svim ovdje prisutnim našim doktorima i predstavnicima, pogotovo iz Neodenta i BTI implantatima.